Imamo mi te, sam bio u Crnoj Gori, pa me vode na mjesto gdje je kao neka proja, kako se to zove, ona, proja u principu, pa sad, no i objašnjavaju kako je to tradicija stara 800 godina. Znači, vi ste imali kukuruz prije nego što je Kolumbo donio kukuruz u Europu. I on stara, ali ništa, kao da se ništa nije dogodilo. On nastavi dalje.